Dakle, na tragu svega ovoga što sam pričao i vrlo kroz jasne misli i teze ću vam reći sljedeće. Dakle, govorimo o dojmovnoj politici kontra suverenističke državne politike, odgovorne politike, pa ću ja vama, kako ne bih bio nimalo subjektivan, ću vam sve reći u liku i dijelu ove vlade. Znači, danas slušamo o sustavnom promišljanju i donošenju ovoga ozbiljnog paketa mjera gdje su vrli umovi smislili čarobnu formulu koja će napraviti što? Ugasiti požare i ostaviti spaljenu zemlju. Dakle, podsjetit ću vas. Badnjak 2016. godine, jedna ideja s kojom se apsolutno slažem i za koje stojim, ne ja, ne ljudi koji su ovdje danas sa mnom, nego ova vlada obećaje hrvatskom narodu da će vratiti u Hrvatsku INA-u. Jedan državnički potez kojim bi svi mi potpisali. I to zamislite, niko ih nije tjerao, još kaže, vratit ćemo bez povećanja duga, općeg duga države, dodatnog zaduživanja. To je bilo 16. godina. 17., 18., 19., 20., 21., 22. Danas o čemu mi pričamo, što je sino? Do prije koji dan ministar, dakle vlada, priča da ne zna da će plin ići gore, da to nije tako, da će to sve biti u redu, da je... Da čude se, ne znaju o čemu mi pričamo. Do travnja negdje prošle godine ste imali rekordno, povijesno rekordnu nisku cijenu plina. Na razini 20-22 eura. Ona je otišla u nebo sa 180, čak i preko 180 eura. Imate, možda da se ne izgubim u detalje, ali pokušat ću vam samo da možda pokušam opisati koliko je podlo ovo što se radi i loše za državu cijelu. Dakle, Hrvatska regulatorna agencija, HERA, koja određuje cijenu plina, je bila dužna, sukladno zakonu, svim tvrtkama koje dobavljaju plin regulirati tu cijenu, a isporučuju je na tržište toplinske energije, znači govorimo o toplani u Zagrebu, Vukovaru, Brodu, Rijeci, Karlovcu itd. Regulirati u roku mjesec dana kako bi uskladila poslovanje i izbjegla porast ulaznih troškova. Nije to napravila, znate zašto? Zato što je opetovano po 7 i 8 puta traže nadopune predmeta kako bi prošla sezona grijanja. Znate što vam je to? To vam je isti rukopis kao što je rukopis i ovih mjera. Dakle, što se dogodilo realno? Rekao sam vam koliko je cijena plina narasla. Za gospodarstvenike 400-500%, za frizere, ugostitelje. Cijelo vrijeme, dakle, studeni, prosinac, siječanj, veljaču. Ubirali ste PDV po 25% na 500% poskupljenja. Sada glumite frajere kad dolazi ožujak i travanj i režete šta, na 13, na 5. Možete li zamisliti to sebe? Ako nešto košta 10, pa ubirem 2,5 kune, pa to nešto naraste od jednom na 50, više ne ubirem 2, ubirem 10 kuna. Ubirem 5 puta toliko. I tu uzmem svo vrhnje u sezoni i kad prođe sezona kažem, sad ću ja biti frajer, sad ću ja to spustiti na nulu. Sranje bilo. To vam je dojmovna politika, to vam je pelješenje države, naroda, umirovljenika. Nemojte nasjest na floskule i priče, evo sad ćemo vam doći i nešto ćemo vam dati sa 4 ili 5%. Pljačkaju vas, pljačkaju nas, neodgovorno vode ovu državu, rezultati su viđeni upravo na netom povedenom popisu stanovništva.